Izgrađena je 1987. godine, a do prije 15. godina bila je jedina sportska dvorana u Virovitici. Do danas u nju nisu bila uložena velika sredstva, a sada je, zahvaljujući energetskoj obnovi, dobila novi izgled. Danas ova dvorana nakon 30 godina ima novo ruho, ima novi pod, ima novi strop, ima novu ovojnicu, novu fasadu, energetski učinkovita i sa tom energetskom učinkovitostu i sa uštedama koje postignemo sigurno da ćemo ta sredstva usmjeriti na daljnji razvoj i obrazovanje učenika prije svega koji ovdje jesu. Toplinska izolacija poda prema tlu, zamijenjen je pokrov krova prema grijanom prostoru, zamjena je vanjske stolarije i također imali smo elektroradove koje uključivali u zamjenu rasvjetnih tijela sa učinkovitima. Sve to u konačnici ostvario je cilj projekta vrijednog 6.200.000 kuna. Iz Europskog fonda za regionalni razvoj preko Državnog fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost stiglo je 3.400.000 kuna. Ministarstvo regionalnog razvoja izdvojilo je 1.700.000, a Virovitičko-podravska županija nešto više od 1.000.000 kuna. Postignute su planirane projektirane uštede 53,68%, što je dokazano izrađenim energetskim certifikatom i napravljenim energetskim pregledom. Dvorana je to koju koristi više od 1000 učenika iz tri virovitičke srednje škole, strukovne, tehničke i industrijsko-obrtničke. Osim njih, dvoranu koristi oko 400 vanjskih korisnika. Svima njima boravak u njoj u budućnosti će zasigurno biti ljepši i ugodniji. Za mene je to kao ravnatelj jedan prekrasan poklon, a i za sve moje djelatnike i za učenike. Učenici su u školi oduševljeni, kad su ušli u dvoranu nisu je vidjeli godinu i pol dana, radovi su bili, ali sada kad ulaze u dvoranu, čuvaju dvoranu, dakle vidite da je ona uredna i čista, već je u funkciji za nas u Fakultetu zdravstvene kulture mjesec dana, jer učenici prepoznaju što je lijepo, uredno i čisto i oni to jako, jako poštivaju i jako je drže urednim. Virovitički sportaši danas imaju mnogo prostora za treniranje i usavršavanje, a u budućnosti će, ističe gradonačelnik Kirin, imati još i više. Mi planiramo na športsko-rekreacionom prostoru bivše vojarne, koji je predviđen cijeli za sportske objekte, napraviti još nekakve velike značajne iskorake. Ja sam ovdje spominjao na natjecateljsku dvoranu, planiramo napraviti i kuglanu i novi, ja bih rekao, nogometno-atletski stadion i još neke sadržaje koji će sigurno omogućiti da se što više Virovitičana svih generacija bavi sportom. Naravno, najvažniji projekt od svega je gradski bazen, ja ću to odmah reći, to ćete svi pitati. On je sada, evo, čekamo odgovor iz ministarstva, mi smo ga prijavili i to je jedan od objekata koji želimo napraviti upravo da grad potaknemo na sport i da stvorimo zdrave generacije. U energetsku obnovu obrazovnih i sportskih ustanova Virovitičko-podravska županija, zahvaljujući bespovratnim sredstvima iz fondova Europske unije, uložila je oko 30 milijuna kuna i tu ne planiraju stati. Župan Andrović ističe kako spremno čekaju nove projekte koji će mladima na tom području donijeti ljepšu i kvalitetniju budućnost.